Idemo sada uživo ispred središnjice SDP-a gdje nas čeka Ivana Brkić-Tomljenović. Ivana, zanimljiva je poruka Anke Mrak-Taritaš. Ima li još nezadovoljnih? O apetitima, ali i dogovorima u Narodnoj koaliciji razgovarat ćemo večera sa članom izbornog stožera SDP-a Sinišom Hajdašom Dončićem. Dobar večer. Dobar večer i vama. Puno se priča da ste puno dali HSS-u. Što konkretno? Pa ne mogu reći da je to puno. To je jedna fair politička ponuda gdje tražimo da naši partneri u budućoj koaliciji preuzmu i odgovornost. Dakle, odgovornost za resor poljoprivrede. I konkretno koliko izglednih mandata? Pa pet. Nemamo mi to šta skriva. Dakle, da su pet izglednih mandata. Smatramo da naši partneri, osobito partneri koji su prije 10 godina bili naši strateški partneri na lokalnim, to je županijskim izborima, isto tako i na državnim, to i zaslužuju. Dakle, HSS je upravo ono što je nama bilo potrebno, dakle, da ojačamo i resor poljoprivrede i ruralnog razvoja i da naša koalicija bude ona prava narodna koalicija, dakle, iz naroda i za narod. Formirate li vladu, spominje se dakle Ministarstvo poljoprivrede, podpredsjedničko mjesto, državne tvrtke. Jeste li, kako to neki kažu, preplatili tu stranku s obzirom da sama ne bi mogla preći izborni prag? Pa ono što je točno, dakle, da je to Ministarstvo poljoprivrede i vertikala, što je normalno, jer mi tražimo da naši koalicijski partneri preuzmu kompletnu odgovornost nad resorom, dakle, kojim će upravljati, i mjesto potpredsjednika vlade zbog užeg kabineta, što je također normalno, kako se ne bi događalo ovo što se događa danas. Jer naša odlika prošle vlade, dakle, Zorana Milanovića, je bila da su sve stvari dogovarale na užem kabinetu, a nakon toga je vlada bila samo formalnost. Tako funkcioniraju i sve normalne zapadne europske demokracije, i zato upravo je važno da predsjednik HSS-a i predsjednik HNS-a budu i potpredsjednici vlade zbog lakšeg funkcioniranja i zapravo zbog vertikala koje oni na taj način preuzimaju. I kažem, to je normalno, a oni nisu niti pretplaćeni, niti potplaćeni. Dakle, dobili su jednu fair ponudu, kaže Ministarstvo poljoprivrede i potpredsjednik vlade za, recimo, ruralni razvoj i naravno cijela vertikala. Dakle, tu nisu državne tvrtke, dakle, nije ono što se medijski špekulira, jer u državnim tvrtkama, šume i vode. Dakle, u državnim tvrtkama postoji, dakle, i CERP i DUDI, dakle, koji brinu kroz javni natječaj, kroz uvjete koji su propisani. To je naša obveza prema Europskoj komisiji. Dobro, svjetonazorski ste različiti. Što, kako ćete zapravo biračima objasniti tu koaliciju i što ako dođe do nekakvih problema, recimo sa konzervativnim dijelom HSS-a kad je reč o pobačaju istospolnim zajednicama? Ja sam pratio, dakle, istupe Kreše Beljaka. Ja vidim da je gospodin Beljak, dakle, vrlo otvoren i da on smatra... On jest, ali postoji jedna jaka desna struja u HSS-u. Ja vam kažem da bi svi trebali pročitati statut HSS-a, dakle, osobito prvi članak gdje je vrlo jasno definirano, dakle, povijesne težnje HSS-a, to je zapravo da i pitanje religije i pitanje, da reći ću, spolnosti i rodnosti zapravo ostavljaju za pitanje, dakle, svake obitelji da sama odluči o tome, a da se nameću neke državne konzervativne politike. I smatram da to neće imati nijakvih problema sa HSS-om. Je li moguća suradnja s Mostom? I što ako se, recimo, postavi kao uvjet ponovno da Milanović ne bude premijer za neko postizbornu suradnju? O tome ko će biti premijer odlučuje građani Republike Hrvatske, a neće odlučivati Most. Dakle, mi naravno da u Narodnu koaliciju kasnije nakon izbora, dakle, pozivamo sve progresivne stranke u Hrvatskoj, sve progresivne pojedince iz bilo kojih političkih stranaka koje žele s nama imati siguran smjer i sigurnost. Je li to Most? To je moja podrška. To je moja poruka i za Most. Onaj tko je za sigurnost, ko nije za kaos koji je vladao u proteklih 6 mjeseci, može se nama priključiti poslije izbora, dakle, u postizbornoj koaliciji ako će biti potrebno. Dakle, svi onima kojima je zapravo na misli, na pameti dobrobit Hrvatske, jedna sigurnost i jedan siguran smjer. Hvala vam lijepo na razgovoru u Dnevniku Nove TV. U SDP-u planiraju svoj koalicijski sporazum potpisati krajem idućeg tjedna. Hvala i tebi, Ivana. Bila je ovo Ivana Brkić-Tomljenović.